Pored već navedenog sofisticiranog anesteziološkog aparata i monitoringa fizioloških funkcija, posjedujemo i takozvane grijače tijela i infuzijskih otopina. Pojednostavljeno to znači da je tijelo pacijenta za vrijeme operacijskog zahvata pokriveno jednokratnim dekicama kroz koje struji zagrijani zrak. Jednako tako, sve infuzijske otopine koje se unose u tijelo venskim putem zagrijane su na tjelesnu temperaturu.